Briga za starije i nemoćne, briga je svih nas. Kada u obiteljima postane preteško i nedovoljno kvalitetno skrbiti se kod kuće za svog starijeg člana, bilo da je riječ o pokretnoj, teško pokretnoj, palijativnoj ili osobi s demencijom, smještaj u dom za starije i nemoćne postaje neophodan. Postoje domovi u kojima se provode svakodnevna i cjelovita skrb i njega, u kojima se svakom korisniku pristupa dostojanstveno, te on doista postaje dio obitelji toga doma. Mi zapravo jesmo jedna velika obitelj unutar doma, jer živimo 24 sata zajedno s jednim drugima, živimo, jedemo, smijemo se, plačemo, dijelimo sudbinu, dijelimo svakodnevicu. Stvarno se trudimo svakom čovjeku pristupiti pojedinačno, s obzirom i na njegove dijagnoze i sa njegove poteškoće i na njegove lijepe strane, na njegov prošli život, na kraju krajeva na njegovu kompletnu cjelovitu osobu onako kako ona jest kad pri ulasku u naš dom. Treću životnu dob sve češće i u sve većem broju pogađa demencija, koja kao podvrstu ima Alzheimerovu bolest. Potreba za domovima koje mogu smjestiti osobe s ovom dijagnozom u Hrvatskoj sve je veća, a pojava demencije ne otežava svakodnevnicu samo oboljeloj osobi, već i obitelji u kojoj živi. U tom slučaju ovakav dom može pružiti potpunu i kvalitetnu skrb, a obiteljima olakšati situaciju. Individualni pristup korisniku podrazumijeva svu potrebnu njegu, terapiju te medicinsku skrb. Trenutno na drugom katu naše ustanove završavamo jedan prekrasan dnevni boravak u kojem će koji će biti prilagođen osobama sa tim dijagnozama, u kojem ćemo održavati radionice posebno za te ljude, znači specijalizirane radionice, specijaliziranu posebnu brigu, praktički svaki dan sa različitim sadržajima, od muzikoterapije, od aromaterapije, od svjetlosne terapije, znači sve ono što je u skladu potrebe skrbi za osobe sa demencijom, odnosno Alzheimerom. Poseban je naglasak na glazbenoj terapiji, koja ima pozitivan učinak na sve korisnike, a naročito na one koji boluju od demencije. Djelatnici i korisnici doma stvaraju obiteljsko okruženje upravo svirajući i pjevajući zajedno. Radna terapija s korisnicima također daje dobre rezultate. U domu se provode razne radionice, crtanja, pjevanja, književnog popodneva, heklanja, štrikanja, pa i wellness dani kad se korisnici opuštaju. No, kako zapravo izgleda svakodnevnica osobe s demencijom? Većina njih se zapravo sjeća davnih godina, djetinjstva, iskustava i tako dalje, ali neke osnovne životne stvari, nekakve svakodnevne stvari zapravo zaboravljaju. Za ljude koji su nekad bili vrhunski ili slikari ili neku drugu vještinu imali dovedenu do savršenstva, uslijed demencije, Alzheimera i tih pogoršanja koja su im se dogodila, poteškoća, se zapravo gube i te vještine. To je bar ono što mi vidimo s njima. 24 sata dnevno korisnicima je na raspolaganju cijeli tim stručnjaka, od medicinskih tehničara, njegovatelja, terapeuta, animatora, kuharica, čistačica. Svi oni podižu njihovu kvalitetu života. Najdragocjenije je taj rad s ljudima, pogotovo kad neko dođe u jako lošem stanju i nakon nekog vremena primijetiš da je njegov i psihičko i fizičko stanje se popravilo. Znači, kad vidimo da se taj naš rad s njima da se isplatio. Najljepše vam je kada vidite korisnika, da ste mu pomogli i da ima osmijeh na licu i da jednostavno da voli biti ovdje. Ili kad vidite ljubavne veze i vezice između njih, malo simpatije. To su stvari koje nasmiju i ispunete. Ispune općenito dan. Općenito. Bez obzira koliko godina imaju, spremni su za ljubav. Ne možete u biti mjeriti tu sreću u njima kada se animira
kada su uvijek u pokretu, kada nešto rade. Njima je najbolje samo dajte nam da nešto radimo. Dajte nas, vodite nekam van. Bilo to samo kava, samo da izađu van na kavu, njima je to kao da ste im dali čitav svijet. Djelatnicima doma ponekad je teško i zahtjevno, no za njih živjeti s korisnicima znači imati ispunjen dan, radostan i pun zahvalnosti. A mnogi korisnici ovo mjesto smatraju svojim pravim domom. Život je takav, stave ljude u domu. Svaki ima svoj razlog zašto je tu. Ja sam dugo već tu i jako sam zadovoljna, jako volim ljude, šta da vam kažem. I moram biti među ljudima, nikako drugačije. Čovjek ima dušu, trebaš ju dati drugome. Kad sam vidjela ovaj okoliš, kad sam vidjela ovo divno, rekla sam u gospodinu Ivici, vi ste me doveli na sunčanu stranu svijeta. Ja sam se oduševila, ja sam bila tu odmah doma. Biti bliže čovjeku znači biti tu za drugoga, biti jedni drugima obitelj, u bolesti, nemoći, suzama, radosti, u ljubavi.